svoje prijatelje i za partnera, koji bi također trebao biti i jako dobar prijatelj. Zašto je važno naći dovoljno vremena za prijatelje i partnere? Ukoliko ne posvetimo ljudima koji su nama od važnosti nešto vremena, nekakvih zajedničkih aktivnosti, jednostavno se veza postepeno raskida. Svi vi to znate iz vremena kad ste još išli u vrtić, u školu, na fakultet. Sve su bila fantastična prijateljstva. Pogotovo recimo oni koji su bili u vojsci i imali su tamo nekoga. Nakon godina što nismo uopće bili više u kontaktu sa tom osobom, mi više nemamo o čemu pričati jer se svako razvija u svom dijelu. Ali također je važno da to vrijeme koje posvijetimo, da jedan i drugi imamo taj osjećaj da je vrijeme bilo korisno iskorišteno. Moje je da idem sa prijateljima rado na šetnju.